Dragi učenici, srdečno vas pozdravlja učiteljica Marinela. Evo nas na još jednom satu hrvatskog jezika. Za početak sam spremila premetaljke. Premetanjem slova trebamo dobiti odgovarajuću riječ. Pa idemo vidjeti koji se riječ ovdje. Kadar kažete. Idemo vidjeti. Tako je, kadar, bravo. Idemo vidjeti koja je sljedeća riječ. Koja bi se riječ ovdje krila? Idemo isprobati. Idemo o, nije. Ajmo probati v. Nije. Aha, likovi, tako je, likovi, dakle imali smo kadar, likovi, idemo vidjeti dalje. Koja bi se riječ ovdje krila? Kažete ova je lakša nego prethodna, hajde idemo vidjeti. Kažete da je T prvo slovo. Tekst, tako je. Kadar, likovi, tekst. Idemo vidjeti sljedeću riječ. Ova bi bila malo teža, ha? Kažete nije, znate? Ajde idemo vidjeti. Kažete prvo slovo B. A nije, ha? Idemo vidjeti. L, nije. A vidite da baš nije tako lako kako smo rekli. Evo, od prvo slovo je O. Aha. Ova riječ je oblačić. Oblačić. I zadnja riječ. Pogledajte, promotrite koja bi to bila riječ. Tako je. Radnja. Bravo, djeco. Odlično ste ovo odbili. Prisjetimo se koje riječi smo imali. Radnja, likovi, kadar, tekst, oblačić. Na što vas ovo asocira? Tako je, sve ovo regle asocira nas na strip. Pa mi ćemo danas upravo govoriti o stripu. Na početak ću vam pročitati jedan strip. Samo. Brr, danas je jako hladno. Zato se mjesec zove studeni. Igrajmo se lovice, začas ćemo se ugrijati. Tres! Radije idem či nešto toplo obući. Evo, sad mi je toplo. Još je jesen, što ćeš obući kad dođe zima? U tome ne možeš trčati. Mogu. Mokra sam od znoja. Moram sve pobacati sa sebe. Onda ćeš se prehladiti. Zbilja, odmah je hladno, cvok, rekao sam ti. Gle, Lela može trčati, ima samo lijepu vestu. Onda trči za Lelom. Kako vam se svidio ovaj strip? Bio vam je zanimljiv, neki kažu bio je smiješan. Dobro, sad ćemo malo porazgovarati o stripu. O čemu strip govori, što biste vi rekli? Strip govori, kažete, o mjesecu studenom, o igri. Dobro, a tko su likovi stripa? Idemo se malo vratiti. Sad, tko su likovi? Likovi su nama dobro poznata Durica.
Ovo je ovdje dječak i djevojčica Lela. Tako je, to su likovi u ovom stripu. A koju sličicu bi izdvojio kao uvod stripa? Idemo osmisliti podnaslov uvodu. Koja sličica bi bila uvod u strip? Ili možda dvije sličice. Aha, kažete ova. Brr, danas je jako hladno. Zato se mjesec studeni. Začas ćemo se ugrijati. I kažete da bi to bio neki uvodni dio. A kako biste dali podnaslov u uvodnom dijelu ovog stripa? Studeni, igre u studenom. Dobro, odlične ideje. Dakle, možemo reći svaki strip ima svoj uvod. A koliko sličica određuje središnji dio ovog stripa? Evo ga, idemo vidjeti koji bi bio središnji dio. Igra, kažete ovaj dio. Dobro, kada se ona obukla. Ta. Ovaj dio bi se bio središnji. Dobro. Dakle, svaki strip osim uvoda ima i svoj središnji dio, jel' tako? A ima li završetak, što mislite? Naravno da ima. A koji bi bio završni dio ovog stripa? Koje biste sličice izdvojili za završni dio ovog stripa? Neki kažu ove tri, neki ove dvije. Tako završava ovaj strip. Dječak hvali Lelu kako može lijepo trčati u vesi, jel tako? I kako završava dječak? Durica je napravila nešto što je nepristojno, jel tako? Naljutila se i lupila ga i rekla neka onda on trči za Lelom. To bi bio završetak ovog stripa i onda bismo, kako biste vi nazvali ovaj završni dio stripa? Kako biste nazvali završni dio stripa? Kažete kraj igre, nesretan kraj igre, ljuta Durica, odlične ideje. Dobro, svaki strip ima i svoju pouku, ili ajmo reći svaka priča zapravo ima svoju pouku. Ponekad je ona jasno vidljiva, a ponekad i ne. Pa što biste vi rekli koja je poruka ili pouka ovog stripa? Odjeva se u skladu s vremenskim prilikama. Odlično. Što prevladava u stripu? Boja, crtež ili tekst? Tako je. Prevladava crtež. Odlično. A priča li strip radnju priče uz puno ili malo teksta? Tako je. Uz malo teksta, a više crteža. Na taj način strip priča radnju priče. Odlično. Sada ćemo malo ponoviti ono što znamo o stripu, jer će nam to znanje biti potrebno. Znači, kako ćemo izraditi strip? Što sve jedan strip sadrži? Da bismo napravili jednu priču pomoću stripa. Ovdje je ovaj pravi primjer stripa. Strip je podijeljen u kadrove. Imamo dva kadra, dva prozorčića, a likovi, njihov govor je napisan u oblačićima. Na što moramo obratiti pozornost? Moramo obratiti pozornost da oblačić ovako usmjerimo prema onom liku koji govori. Kao što je ovdje usmjeren ovaj oblačić, da znamo, aha, ovo govori pčelica ili neka ovdje ova životinjica. Ne znamo baš točno koji. A ovdje ovaj puž govori ovo, točno vidimo da je ovaj oblačić usmjeren prema njemu. On kaže ovako, počinje kiša, a mi imamo samo jedan kišobran.
Ali zato ja imam krila, Brziću, kaže životinja. I pogledajte, kaže, ovo ti je odlična ideja, Zuzuko. I evo, jedna lijepa priča ispričana pomoću stripa u samo dva kadra. To je bilo sasvim dovoljno. Moramo voditi računa da su crteži uredni, da je naše bojanje lijepo, da su likovi lijepo nacrtani i da je na njima prikazano ono o čemu se govori, jel tako? I moramo voditi računa da je tekst napisan čitko, da onaj ko čita zna pročitati tekst. Uvijek prvo napiši tekst, a onda ga tek u okviri oblačići i usmjeri tamo gdje treba. Imamo ovdje još jedan takav strip koji je podijeljen u tri kadra, jedan, dva, tri kadra. I iz njega jasno možemo sve iščitati. Kaže, ha, promašio si. Sad moj red za bacanje. Pričekaj trenutak, molim te. Može. I sakrio se. Vidite, nekad možemo i pomoću upitnika i usličnika nešto prikazati. Što to ovdje znači? To znači da se on čudi. Sada kada smo ponovili sve o stripu i kako ćemo ga izraditi, zaustavit ćeš ovaj video zapis i zapisat ćeš ovo u svoju bilježnicu. Što je to strip? Strip je priča o crtežima koje prate kratke rečenice radi povezivanja crteža u radnju. Osobito stripa je radnja koja se ostvaruje nizanjem sličica, kadrova, što stvara sličnost između stripa i filma, jer i u filmu također se nižu slike u kadrovima i nastaje film, samo na malo drugačiji način. Kada si to zapisao, ponovno ćeš pokrenuti ovaj video zapis i vrijeme je za stvaralački zadatak. E, sada ćeš upotrijebiti ono znanje koje smo malo prije sve lijepo ponovili, znanje o izradi stripa. Osmisli i napiši, to jest nacrtaj, jedan strip u svoju bilježnicu. Naslov, odnosno temu, odaberi prema želji. Pripazi da tvoj strip ima sve sastavnice koje smo spomenuli. Uvod, glavni dio, završetak, radnju, likove, kratke rečenice. Što smo rekli? Više crteža, manje teksta. Evo, baš se veselim vidjeti vaše stvaralačke radove, vaše predivne stripove. To bi bilo sve za danas. Nadam se da ste nešto ponovili i nešto novo naučili i da ćete se sada baš onako jako potruditi u izradi svog kreativnog stripa. Pozdravlja vas učiteljica Marinela, do neke nove zgode.